Studiju je Milan Kujundžić, ministar zdravstva. Dobra večer, dobrodošli. Dobra večer. Ministre, evo vidjeli smo, natječaj je otvoren. Za koje specijalizacije i koliko će on još trajati? Zapravo ova vlada nije gubila vrijeme. Mi smo znali da ćemo uspjeti povući novce iz EU fondova i mi smo već prije 2 mjeseca raspisali natječaj i već su kandidati odabrani. 197 kandidata je odabrano i oni počinju sa specijalizacijama. Dakle, sretni smo da su se javili kandidati, da će pedijatrija, ginekologija, obiteljska medicina, ginekologija i radiologija diljem Hrvatske u depriviranim područjima biti popunjena, da će s jedne strane mladi ljudi, liječnici, dobiti specijalizacije, a s druge strane Hrvati, neovisno gdje žive, imat će sigurno visoko kvalitetnu zdravstvenu zaštitu. Ministre, hoće li se time u potpunosti riješiti ovaj problem ili je u planu možda još neki natječaj i neke nove specijalizacije? Neće se u potpunosti riješiti, toga smo svjesni i mi smo već sada krenuli u drugu fazu dobivanja novih sredstava i otvaranja novih specijalizacija, što ćemo u narednim mjesecima, vjerujem, izrealizirati. Imamo li novca, je li se povukao? Ovi novci ne, ove smo sada povukli, odnosno ovi su riješeni. Ali ćemo povućemo sigurno i nove. Dakle, Brisel razumije argumente, Brisel razumije kada su projekti zasnovani na činjenicama i vjerujem da ćemo i to uspjeti dobiti. Vrijedi li to i za koncesionare? Što će se s njima događati? Zapravo sa promjenom zakona o zdravstvenoj zaštiti rješavamo takozvane koncesionare. To je bila jedna prijelazna, nespretna formulacija. Koncesionari su zapravo za plaže, za rude, za vode, za šume, a ne za ordinacije i u tome smislu slijedi promjena zakona i u tome smislu će biti riješeno da će ordinacije biti u rukama onih ko u njima radi, ko ih stvara i ko će se boriti za njih i za svoje pacijente do zadnjega dana i pri tome će imati interes i pacijenti i liječnici će imati sličnom modelu kojega ima Austrija, Njemačka, Švicarska. Znači, koncesija će se u potpunosti ukinuti? Ona će se u formalnom smislu ukinuti, ona će se preformulirati, ali će svi liječnici koji žele raditi, kvalitetno raditi, dobro raditi, koji mogu imati visoki broj pacijenata i itekako imati motiva ostati u svojoj Hrvatskoj. Što to znači onda za liječnike? Hoće li oni sami odlučivati koliko žele imati pacijenata? Hoće li dobivati i dalje novac od HZZO-a ili ne? Naravno da će dobivati, zapravo osnovna smisao je da će morati imati ugovor sa HZZO-om. Znači, da bi imao ordinaciju, treba ćeš imati i ugovor sa HZZO-om. Ali to je zapravo jedan logičan slijed između liječnika, odnosno ordinacije s jedne strane i osiguravajućega društva. Dakle, ovo je koncesija bila malo jedan nespretna formulacija koju smo mi imali u Hrvatskoj, ali to je bilo jedno privremeno rješenje. Rekli ste mi, ako sam vas dobro shvatila, da će pacijentima ostati sva prava, mislim da je to ono najbitnije svim našim gledateljima, ili će se na tome planu ipak nešto promijeniti? Da pače. Znači, mi pod jedan čuvamo pacijente, čuvamo hrvatski narod i to je osnovni smisao ove vlade i ovoga ministarstva. I s ovim što su liječnici dobili specijalizacije, što će doći raditi u ta manja mjesta, što će biti visoko educirani, pod jedan dobivaju pacijenti, odnosno dobiva hrvatski narod diljem Hrvatske. Ministre, taj sustav ordinacija, možemo to tako nazvati, kada bi to trebalo zaživjeti, kada to stupa na snagu, u kojoj fazi je? Zapravo, zakon je u pripremi i on će biti prihvaćen u zadnjem kvartalu, dakle u naredna 3 mjeseca bit će prihvaćen zakon. A jeste li možda razgovarali sa liječnicima i imate li neku povratnu informaciju što oni misle o tom sustavu? Naravno da smo razgovarali ne samo sa liječnicima, nego sa svim dionicima vodimo rasprave i svi su uključeni i načelno svi pozdravljaju ovo jer zapravo to je jedno zdravo načelo. Znači li to, primjerice, samo da vas pitam o tim koncesijama, ako nema koncesija, ako liječnik, primjerice, ko nekim sustavima ode u mirovinu, on može svoju ordinaciju prodati ili što se događa? Tako, to je normalna stvar. Dakle, sada imamo situacije gdje ljudi, koncesionari sa 60 godina, on nema više interesa ulagati u tu ordinaciju, boriti se za kvalitetu, jer onako za 5 godina to se vraća u nečije druge ruke. To je njegovo. Sa 65 godina, on, ovisno koliko vrijedi ta ordinacija, što je normalno pravilo u svijetu normalnog rada, da ćeš dobiti novce za onoliko koliko vrijedi. Dakle, smisao je do zadnjega dana da se liječnik bori za ordinaciju i da će, i za pacijente i da će ovisno o tome kad ide u mirovinu moći dobiti i veću vrijednost. Ministre, recite mi evo još malo i o javnoj raspravi o zakonu o zdravstvenoj zaštiti. Ona upravo završava. Liječnici imaju brojne zahtjeve od strukovnog kolektivnog ugovora do povoljnijih kredita. Možete li nam otkriti evo neke od tih zahtjeva koje im možete ispuniti? Ova vlada je apsolutno otvorena za dijalog. Znači, što se tiče kolektivnih ugovora, počinje sljedeći tjedan, pregovori počinju. Mi smo otvoreni za dijalog i ja vjerujemo da će obje strane imati razumijevanja i realnost onoga gdje smo sada, Hrvatska u materijalnim mogućnostima, i s druge strane potreba liječnika i želje cijeloga naroda da hrvatski liječnici, sestre, kao i svi drugi mladi ljudi ostanu u Hrvatskoj i imaju interes ostati u Hrvatskoj. I ja vjerujem da u tome smislu dijalog će biti obostrano pošten, korektan, otvoren s razumijevanjem.
Ministre, hvala vam što ste bili gost našeg dnevnika.